I lijepo pozdrav svima, evo nas danas u novom videu, u novom vlogu. Nisam dugo snimao neki vlog, bili su ti neki manji klipovi o automobilu, a danas idemo na obronke Velence, a to je nasuprot planina Vlašića, odnosno kod Travnika. Prošle godine smo u neko slično vrijeme, neki možda januar, februar, smo također bili na Velenci, međutim nismo se penjali na vrh Velence, nego smo jednostavno bili na njenim obroncima. Ali danas idemo sa našim planinarom Harsom koji će nas provesti nekim stazama da dođemo do vrha Velence ili da obiđemo neke njene staze kojima nismo hodali. Evo ga stari grad, mi smo trenutno na pauzi. Ovo je gore je kapelca gdje smo bili, jesenas, a popijeli smo se ovim putem, ovdje, dok smo sašli ovom i tu. Znači, Konjska se nalazi ovdje gore, tu. Travnika koji je ovdje za nas. Imamo panoramski pogled na Travnik. Sunce nam već sada progrijava. Kroz oblake. Kroz desne strane nam je Vlašić. Malo ga vidimo kroz oblake. Ali za sad je jako lijepo. Je nešto hladno. Temperature neki možda 7-8 stepeni. Što je zadovoljavajuće. Idemo prvobitno prema jednom tunelu koji je služio prije za vozove, preko kojeg je bio povezan do Bijeća. Tako smo dobili informaciju od našeg Harsa. Dakle, idemo to da vidimo. Poznat mi je taj tunel od prije, ali nisam nikad imao priliku da ga posjetim. Evo ga taj tunel. Ovdje je inače bila pruga. Simfonija zvukova ptica i zvona sa crkvi.
nas na još jednom lijepom vidiku. Imamo lijep pogled na travnik i na vlačiće. Nakon kraće pauze idemo dalje. Pauza prije cilja, pa ćemo nastaviti dalje. Toplo, naloženo je dobro. Dobro je. Samo nije za ljude više od... Za koga nije? Nije za ove male, kamo za ove velike. I evo ga, završili smo s odmorom. Ugrijali smo se, osušili, ko je bio mokar. Jako lijepo nam je bilo u ovome domu, iako domaći nije znali da ćemo doći. Fino su nas primili, ugostili. Pozitivno smo iznenađeni sa ovim njihovim domom što su napravili. Jako je lijep, kako ste mogli vidjeti u videu. Tako da smo vrlo zadovoljni. Sunce nam sada već grije. Mislim da će nam grijati do povrata skroz, ne vidim nekog oblaka. Što je najbitnije. Dao proljeć. Pravo sad gotiv. Idemo lagano nazad. Pola jedan je.
tako da treba nekad biti oko 2,5-3 dole početnoj tački. Jako lijep izlet, kao što vidite sunce sad nas ogrijalo i sada idemo već nekim putem koji se prolazila neka vozla, tako da je malo lakše, mada i dalje klizavo. Općenito što se tiče rute, pa i nije bila nešto lagana, a nije ni bila kratka, nekih 6-7 km je bilo dužine, ali je bila poprilično zahtjevna i imala dosta povećih uspona. I jedan zadnji dio, neki od kilometar možda, smo imali dosta teško stalo kroz snijeg. I tako da je bilo kako za iskusnije, tako za ove neiskusnije, poprilično zahtjevna staza. Ali u svakom slučaju uvijek cilj nadvladao sve te prepreke, tako da smo jako lijepo se družili gore na domu. Kao što sam već rekao, vjerujem da ćemo opet nekada doći, vjerovatno nekad u ljetnim danima, malo gore i ponovo se družiti. To bi bilo to što se tiče ovog vloga, da se vidimo u nekim padnarima. Lijep pozdrav!